Hvaljen Isus i Marija. Dragi gledatelji, za koji trenutak započinje euharistijsko slavlje kojim će beogradski nadbiskup i metropolita Monsignor Stanislav Hočevar zahvaliti gospodinu za 75. godinu života i 20 godina biskupske službe u Beogradu. Među prisutnim gostima na ovom slavlju prisutni će biti Monsignor Luciano Suriani, apostolski nunci u Republici Srbiji, vrhbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić, Monsignor Laslo Nemet, biskup Zrenjaninski i predsjednik Međunarodne biskupske konferencije Svetog Čirila i Metoda. Međunarodna biskupska konferencija Svetog Čirila i Metoda je tijelo katoličke crkve koje okuplja biskupe iz Srbije, Crne Gore, Kosova i Makedonije. Ovu međunarodnu biskupsku konferenciju ustanovio je sveti Ivan Pavao II. U prosincu 2004. godine i ta je konferencija član Vijeća europskih biskupskih konferencija. Monsignor Stanislav Hočevar rođen je na sutrašnji dan 12. studenog 1945. godine u selu Jelendol u župi Škocijan kod Novog Mjesta u Sloveniji, a to je područje koje pripada Ljubljanskoj nadbiskupiji. Po svršetku osnovne škole u Škocijanu 1960. pridružio se Don Boskovim Salezijancima. Školovao se u gimnaziji u Križevcima i u Rijeci, a potom je stupio u novicijat Salezijanaca. Bio je učitelj u novicijatu u Želimlju kod Ljubljane. Teologiju je studirao na Teološkom fakultetu u Ljubljani. Svećenikom je postao 29. lipnja 1973. godine. Magistrirao je na Teološkom fakultetu u Ljubljani 1979. godine tezom iz moralne teologije osobni grijeh u današnjoj hamartologiji. Ovo svečano misno slavlje svojim pjevanjem uveličat će muški ekumenski zbor pod ravnanjem Bratislava Prokića i uz orguljsku pratnju Više Dimitrijević i Stefana Simonovića. Ovaj međunarodni ekumenski zbor okuplja pjevače raznih narodnosti i konfesija s ciljem promicanja zajedništva među kršćanima. Među pjevačima je i desetak svećenika. Zbor je osnovan 1973. na inicijativu katedralnog zbora i župnika Hermana Habića, također oca Salezijanca, i grupu mladih Slovenaca. Geslo ovoga zbora je jedinstvo u različitosti. Vidimo našeg slavljenika Monsignora Hočevara, nadbiskupa i metropolitu beogradskog. Vidimo i biskupa Matu Uzinića. Vidimo
Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braćo i sestre, pozdravnu riječ, čestitku nadbiskupu izreći će monsignor Aleksandar Kovačević, generalni vikar Beogradske nadbiskupije. Izvolite sjesti. Ponajprije dopustite mi da pozdravim i izrazim srdačnu dobrodošlicu u ime Beogradske nadbiskupije svima vama, dragi i poštovani gosti. U prvom redu želim pozdraviti dragog i poštovanog uzoritog gospodina Vinka kardinala Puljića, vrbosanskog nadbiskupa. Dragi i poštovani preuzvišeni gospodine Luciano Suriani, apostolski nunci u Republici Srbiji, sua eccellenza reverendissima un caloroso benvenuto a nome di Arcidiocesi di Belgrado e grazia per la sua sempre vaša amichevole uzoritosti, hvala što ste došli u Beogradu, lijepo vas uvijek imati među svojima nadbiskupima, monsignoru Mati Uziniću, novo imenovanom nadbiskupu koadjutoru Riječke nadbiskupije. Koristim ovu prigodu da vam, oče nadbiskupe, u ime cijele naše Beogradske nadbiskupije i čestitam na novom imenovanju. Neka vas prati Boži blagoslov. Pozdravljam poštovanog monsignora Ladislava Nemeta, zrenjaninskog biskupa i predsjednika Međunarodne biskupske konferencije. Tisteletel küsüntüm püspük oço, Isten hozta. Pozdravljam naše drage susjede, monsignora Đuru Gašparovića, biskupa Srijemskog, monsignora Slavka Večerina, imenovanog biskupa Subotičke biskupije. Iskrene čestitke. Ove subote smo s vama, oče biskupe, u molitvi za vas, u povodu vašega biskupskog ređenja. Pozdravljam monsignora Iliju Janjića, biskupa Kotorskog u miru. Pozdravljam i izričem srdačnu dobrodošlicu svim predstavnicima Srpske pravoslavne crkve, gospodinu Stefanu Šariću, vikarnom episkopu, gdje se nadamo da će nam se pridružiti, kao i svim ostalim predstavnicima crkava i vjerskih zajednica, biskupu Slovačke evangeličke crkve, ekscelenciji Janoslavu Javorniku, kao i gospodinu Seadu, efendi Nasufoviću, reis ululemi rijaseta islamske zajednice u Republici Srbiji. Nadalje izričem iskrenu dobrodošlicu gospodinu Marku Nikoliću i gospodinu Gavrilu Grbanu iz Uprave za saradnju s crkvama i vjerskim zajednicama, kao i svim prisutnim predstavnicima ambasada u Republici Srbiji. Your Excellencies, the ambassadors and all representatives from the different embassies, thank you for your presence and support today. You are almost welcome. Iskren pozdrav prečasnom Mirku Štefkoviću, generalnom tajniku Međunarodne biskupske konferencije Svetoga Čirila i Metoda, generalnim vikarima, ostali biskupija, direktoru nacionalnog Caritasa, prečasnom Ivici Damjanoviću, kao i svim djelatnicima Caritasa Beogradske nadbiskupije, svećenicima ostali biskupija, osobito svećenicima naše nadbiskupije, redovnicima i redovnicama, bogoslovima, Bogu posvećenim osobama i svima vama, dragi vjernici i laici. Sve nas je na ovo svečano euharistijsko slavlje sabrala u zahvalnosti radosna i značajna prigoda 20. obljetnica biskupskog posvećenja Beogradskog nadbiskupa
i ujedno isto toliko godina revne i predane službe na čelu ove partikularne crkve, ali iskrenog i zauzetoga služenja i ovome gradu i svim ljudima na prostoru ove nadbiskupije, ali i šire. Radost ove prigode je tim veća, jer ujedno ovom prigodom zahvaljujemo Gospodinu i na punih 75 godina nadbiskupova života. Dopustite mi stoga da u ime svih nas izrazim naše iskrene čestitke preuzvišenom ocu nadbiskupu monsignoru Stanislavu Hočevaru. Poštovani i dragi oče nadbiskupe, veliki izazov pokušati u samo nekoliko riječi izreći toliku širinu jedne osobe, te obilje učinjenoga kroz protekla dva desetljeća, kada ste zdušno uložili u život ove crkve, kroz pastoralna, katehetska, karitativna i sva druga nastojanja za povjerene vam duše, ne isključujući pritom nikoga, bez obzira na vanjsko ili nacionalno porijeklo. Stoga oprostit ćete mi ako nešto izostavim, jer sigurno je da hoću. Nemoguće je sve učinjeno izreći, nabrojati i opisati. Toliko je plemenitih susreta, radosnih događaja, duhovnih nagovora i poticaja. Po vašem skromnom i ustrajnom služenju Bogu i bratu čovjeku, svi su uvijek mogli osjetiti djelotvornu Božju ljubav i blizinu. Iako ste i sami kroz svoj osobni život iskusili nemale izazove i iskušenja, niste gubili vjeru ni nadu, te ste se snažna duha i iskrenim povjerenjem u Boga, koji nam daje snagu, odvažili odazvati na njegov poziv, te prepustivši Gospodinu putove svoje, stavili se službu njemu i njegovu narodu. Tako je i počela još jedna avantura posvećenoga života, koja je neprestano otvarala nove horizonte i područja na kojima vas je Gospodin trebao. Odvažno ste prekoračili prag svoga doma, pa i svoje rodne grude i domovine, poput Petra, izvezli na pučinu, u nepoznato, prihvativši svako mjesto koje vam je Gospodin namijenio kao svoje vlastito i rodno. Kao svećeniku, providnost vam je povjeravala mnoge odgovorne službe u crkvi, ponajprije u Salezijanskoj družbi, nasljedujući sveti primjer Don Boska kao odgojitelj mladeži, a zatim pripremajući vas za ovu časnu nadgledničku službu u crkvi i kao provincijal iste družbe. U svetoj godini velikoga jubileja 2000. godine, tadašnji sveti otac, danas sveti Ivan Pavao II. Veliki, imenuje vas beogradskim nadbiskupom koadjutorom. Vjerujem da ste tada imali na stotine pitanja, dvojbi i premišljanja, ali Gospodin vas je hrabrio svojom riječju, napose svetim evanđeljima i psalmima, gdje ste i našli osobiti poticaj i viziju svoje buduće službe, izabravši iz stotog psalma stih "Služite Gospodinu veselo", te ga i uzeli za svoje biskupsko geslo. Odabirom ovog znakovitoga gesla jasno ste sa svima nama podijelili svoju viziju vaše nove službe, na koji način želite odgovoriti Gospodinu u služenju, njemu i povjereno vam stadu. Veselo, s radošću, što je uvijek odlika kršćanina, čovjeka koji svo svoje bogatstvo i uzdanje ima u Bogu. Riječima pape emeritusa Benedikta XVI. Da je život zapravo samo jedna putanja između vjerujem i amen, između prve i posljednje riječi vjerovanja, odnosno između povjerenja prema Gospodinu i vjernosti toj prvotnoj odluci, usuđujem se reći da je to itekako u vašoj službi bilo vidljivo. Resilo vas je beskrajno povjerenje u Boga i onda kada nije bilo lako, i kada ste se suočavali s nerazumijevanjem okoline, kao i onda kada je trebalo donositi teške odluke. Sve to ste činili kao milosrdan i brižan pastir koji je uvijek vidio dalje od ostalih. Očitovalo se to i u vašim
vizionarskim nastojanjima za ovu nadbiskupiju, kako bi se učvrstila duhovna zajednica te pronašla svoje jasno mjesto u svome okruženju. Pronicljavo i dobrohotno ste gradili mostove, često i one koji su višestruko kroz povijest bili rušeni, te se svojski trudili oko izgradnje odnosa povjerenja i zajedništva, kako među crkvama, tako i s građanskim vlastima i udrugama, a sve na dobrobit svekolikoga naroda i žitelja ovih prostora. I to je nerijetko bio veliki izazov. Nisu sve druge obale baš uvijek bile spremne prihvatiti te mostove, ali vi se niste umarali niti odustajali, niti dali obeshrabriti, znajući da ne činite ništa svojom voljom niti snagom, već kao kršćanin nemate drugoga izbora nego biti istinski brat svakom čovjeku. A to je uostalom i uloga beogradskog nadbiskupa, biti na ušću, biti na susretištu istoka i zapada. Osim međuljudskih mostova, svjesni da živa crkva koja još hodočasti ovom zemljom treba i prikladne prostore, neumorno ste radili na osposobljavanju i obnovi tolikih materijalnih dobara kako bi bili prikladni za okupljanje i djelovanje te iste zajednice vjernih, ali i svima onima kojima je to potrebno. U tom smislu, povijest će zasigurno sa zahvalnošću gledati i sva vaša neumorna nastojanja, napose za vrijeme vašeg predsjedanja Međunarodnom biskupskom konferencijom Svetoga Čirila i Metoda, ali da kako i prije i poslije, oko ispravljanja povijesnih nepravdi i povrata imovine koja je, nažalost, kao i u okolnim zemljama i ovdje velikim dijelom bila bespravno oduzeta i katoličkoj crkvi za vrijeme komunističkog režima. Gledajući vašu volju i energiju, ponekad nam se činilo da ste prelazili granice mogućega čovjeku, da ste kao čovjek bili duboko uronjeni s onu stranu u duhovnu stvarnost, te kroz revne pastirske i učiteljske duhovne nagovore, propovjedi, ali i kroz svakodnevnu komunikaciju, istinski uprisutnjivali Krista, učitelja, svećenika i proroka. Krista koji je milosrdan i pun ljubavi za svakoga čovjeka, bez iznimke, počevši od najpotrebnije. Svjesni da čovjek ne živi samo o kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta, svesrdno ste ulagali i nastojali i oko vjerske, teološke i ljudske izobrazbe ponajprije mladih, kako svećeničkih i redovničkih kandidata, jednako tako i vjernika laika, svjesni da samo kršćanin koji istinski i čvrsto poznaje svoju vjeru i Kristovu riječ, može biti svjetionik u današnjem svijetu koji će i drugima pokazivati put do Boga. Vašu službu nadasve, osim radosnoga služenja, obilježava upravo ta otvorenost za svakoga čovjeka i duboka čežnja za zajedništvom i jedinstvom, kako svih koji su kršteni, tako i oni koji nikada nisu upoznali Krista. Veliki napor i trud koji ste ulagali za izgradnju jedinstva svih kršćana neprestano nas je podsjećao na Kristovu velikosvećeničku molitvu i zapovjed da svi budemo jedni. Vaša želja za zajedništvom i za jedinstvom svih kršćana duboko proizlazi iz vaše uronjenosti u Krista i Euharistiju. Crkva ne može drugo, znali ste nas često podsjećati, crkva je uvijek majka koja okuplja oko Krista, koja brine i koja liječi u ime istoga gospodina. Svjesni da je upravo Bog onaj koji daje jednako dostojanstvo svakom čovjeku, jer je stvoren na njegovu sliku i priliku, otkupljen predragocinom krvlju, znali ste tu istinu pretočiti u svoj život i susrete, jednako srdačne i s malima i velikima, gdje nikada niste dijelili, niti je za vas itko bio nevažan. U svakome čovjeku vi ste znali prepoznati Krista. Skrb s ljubavlju za one najmanje, kako kaže Evanđelje, siromašne, odbačene i napuštene, očita napose u vašim naporima oko osnaživanja Caritasa, kao djelatne i vidljive ljubavi crkve i brige za čovjeka,
urodila je velikim plodovima, te naš i nadbiskupijski, ali i nacionalni karitas danas itekako prepoznat, ne samo među vjernicima, katolicima, nego i među pravoslavnom braćom i sestrama, kao i među onima koji ne vjeruju Krista, kojima karitas pomaže bez ikakve razlike ili zadrške, živeći Kristovu djelatnu ljubav prema braći, prema svakom čovjeku. Preuzvišeni Oče nadbiskupe, mnoštvo je darova kojima vas je dobri Bog obdario, a premalo vremena da bi ih se sve nabrojalo. No Bog zna i vidi, i On svakome uzvraća po djelima njegovim. Stoga što mogu nego reći iskreno hvala Bogu i njegovoj providnosti što vas je poslao ovdje, što je ova mjesna crkva toliko vidljiva u ovom gradu i društvu. Svi vaši napori i vaše pastirsko djelovanje ostaće itekako sa zahvalnošću zapamćeni u povijesti ove Beogradske nadbiskupije u srca svih onih koji su vas upoznali. U ime čitavoga klera naše nadbiskupije, svih ovdje prisutnih, kao i toliko drugih prijatelja koji nažalost zbog ove situacije s pandemijom nisu danas mogli biti s nama, osobito vaših rođaka i prijatelja iz drage nam Slovenije, izražavam vam našu iskrenu čestitku, ali i zahvalu, te molitvu za još dugo godina radosnoga služenja Gospodinu u veselju. Ali neka vas uvijek i svuda prati dobro zdravlje, obilje Božjega blagoslova, da na kraju i vi zaslužno dobijete neuveli vijenac slave. Te čujete Kristove riječi, valjaš, slugo dobri i vjerni, uđi u radost gospodara svoga. Ad multos annos, živjeli. Čestitku monsignora Aleksandra Kovačevića, generalnog vikara Beogradske nadbiskupije. Predraga braćo i sestre, misleći na sve one koji ne mogu biti s nama, koji su bili danas zaustavljeni na granici, koji nisu mogli granice prijeći, misleći na sve bolesne, zaražene, umiruće, žarko želeći opšte ozdravljenje, mi priznajmo svoje grijehe i slabosti, kako bi nam Gospodin mogao podariti duhovno zdravlje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam svih vrlo mnogo mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Thank you.
Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si svim narodima zemlje u Kristu objavio svoju slavu. Čuvaj dijelo svoga milosrđa, te daj da sveta crkva po svem svijetu raširena, postojanom vjerom ustrajno ispovjeda Tvoje ime. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vijekova. Prvo čitanje pročitat će gospođa Dubravka Tinodi. Čitanje knjige Otkrivenja svetoga Ivana Apostola. Anđeo progovori sa mnom. Dođi, pokazat ću ti zaručnicu, ženu Jagančevu. I prenese me u duhu na goru veliku, visoku, i pokaza mi sveti grad Jeruzalem. Silazi s neba od Boga, sav u slavi Božjoj, blistav poput dragog kamena, kamena slična kristalnom jaspisu, okružen zidinama velikim i visokim, sa 12 vrata, na vratima 12 anđela i napisana imena 12 plemena Izraelovih. Od istoka vrata troja, od sjevera vrata troja, od juga vrata troja, od zapada vrata troja. Gradske su zidine imale 12 temelja, a na njima 12 imena 12-torice apostola Jagančevih. Riječ je Gospodnja. Prijestolje Tvoje.
Gospodin Dinko Glavaš i bogoslov Siniša Marković upravo su otpjevali 89. psalam. Gospodin Mato Princip pročitat će drugo čitanje. Čitanje druge poslanice svetoga Pavla apostola Korinćanima. Braćo, ljubav nas Kristova obuzima kad promatramo ovo. Jedan za sve umrije, svi dakle umriješe. I za sve umrije da oni koji žive ne žive više sebi, nego onomu koji za njih umrije i uskrsnu. Stoga mi od sada nikoga ne poznajemo po tijelu. Ako smo i poznavali po tijelu Krista, sada ga tako više ne poznajemo. Dakle, je li tko u Kristu, novi je stvor. Staro uminu, novo gle nasta. A sve je od Boga koji nas je sa sobom pomiri po Kristu i povjeri nam službu pomirenja. Jer Bog je u Kristu svijet sa sobom pomirio, ne obraćajući opači na njihovi i polažući u nas riječ pomirenja. Kristovi smo dakle poslanici. Bog vas po nama nagovara. Umjesto Krista zaklinjemo, dajte, pomirite se s Bogom. Riječ je Gospodnja. S vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Nakon toga odredi Gospodin drugih 72 učenika i posla ih po dva pred sobom u svaki grad i u svako mjesto kamo je kanio doći. Govorio im je, žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve
da radnike pošalje u žetvu svoju. Idite, evo šaljem vas kao jance među vukove, ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće, i nikoga putem ne pozdravljajte. Koju god kuću uđete, najprije recite, mir kući ovoj. Bude li tko ondje prijatelj mira, počinut će na njemu mir vaš, ako li ne vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pite što se kod njih nađe, ta vrijedan je radnik plaće svoje, ne prelazite iz kuće u kuću. Kad u koji grad uđete pa vas prime, jedite što vam se ponudi i liječite bolesnike koji su u njemu. I kazujte im, približilo vam se kraljestvo Božje. Riječ Gospodnja. Prečasni gospodin Marko Trošt navijestio nam je Lukino evanđelje. Slijedi propovjed uzoritog gospodina kardinala Vinka Puljića, vrh bosanskog nadbiskupa. Dragi slavljeniče, nadbiskupe Stanislave, prvo tebe pozdravljam i zahvaljujem na pozivu da zovneš me kao generaciju, jer smo iste godine rođeni, da zajedno s tobom Bogu zahvaljujem. Ujedno, prije nešto nastavi misao, želim pozdraviti apostolskog nuncija u Srbiji, nadbiskupe i biskupe, braću svećenike, redovnike i redovnice. Pozdravljam predstavnike Srpske pravoslavne crkve i druge kršćanske denominacije, kao i islamske zajednice, civilne predstavnike, pjevače, bogoslove i sve vas ovdje prisutne u ovoj lijepo obnovljenoj katedrali, kao i sve vas koji nas pratite preko elektronskih medija. Zato pozdravljam i ovu sedmu silu koja je prisutna ovdje. Uz pozdrav, došao sam zajedno sa svojim subratom Bogu zahvaljivati. Zahvaljivati za dar života. Život je Boži dar. I nikom nije darovan slučajno, jer Bog sa svakim od nas ima svoje planove. Zato nakon pozdrava želim jasno reći da smo ovdje da Bogu zahvalimo za taj dar života, za sve milosti koje man se prati u životu. Ovdje moramo posebno zahvaliti za drage roditelje koji su tim teškim godinama imali hrabrosti prihvatiti dijete na svijet. To je bilo vjernički herojstvo.
mi često puta znademo reći teška vremena. Vi im postavite ovako jedno retoričko pitanje. A koja su bila lagana? Evo, nakon 75 godina još nisam nikad čuo, kaže, o dobra vremena. Uvijek smo čuli, a teška vremena. To su naša vremena. Svako vrijeme koje je nas Bog stavio, dao nam zadatak i poslanje. Zato na poseban način želimo zahvaliti roditeljima koji se nisu bojali života. Prihvatili su. Istina, mi u ovoj krizi pandemije borimo se za život. Ali ne baš za svaki život. Koliko je nerođene poništeno. A kukamo kako su škole prazne. Često puta nedostaje nam takvih hrabrih roditelja koji unatoč rata, poraća, kriza, nisu se bojali života. Danas na poseban način želimo Bogu uputiti molitvu i za nadbiskupove roditelje i za sve hrabre roditelje. A onda pridružujemo se sa monsignorom Stanislavom, beogradskom metropoliti i nadbiskupu, da zajedno zahvalimo za 75 vijeka života i 20 godina biskupstva. Da, prije 75 leda rodio se u Jelendolu, Župa Škocija, kod Novog Mjesta, jedan dječak. I tako je započeo jedan život u ovom svijetu. Nije to bio samo dar roditeljima, nego svaki ljudski život je dar čovječanstvu. A onda je po krštenju postao dar cijeloj crkvi. Jer krsnom milošću ušao je u tajstvo misičnog tijela Kristova. Nismo ni svjesni koji je to milosni dar. Da se zovemo i jesmo djeca Božija. Njegova životna priča bi bila zanimljiva. Kako je on nakon osnovne škole u Škocijanu 1960. godine pridružio se Don Boskovim Salezijancima. Čuli smo u Evanđelju gdje Isus kaže da je radnika malo, žetve je mnogo. Molite gospodara za žetvu, za radniku u žetvu. Nema ni jednog zvanja da nije izmoljeno. Mi nećemo znati ko je nas izmolio u duhovnom zvanju, pa i monsignora Stanislava. Možda neke zna, ali sve ne zna. Nekoga je izmolio. Bože, nagradi ih za tu molitvu. On je pod vodstvom Salezijanaca svršava gimnaziju u Križevcima, u Rijeci. Nakon toga prolazi iskušnju redovničku koja se zove novicija. Prije nego što polazi zavjete, polazi jedna kušnja priprava da se položi zavjet predanja Bogu. Osim redovničke iskušnje, prošao je i svjetovnu iskušnju služeći vojsku u Skoplju 1966. 67. Nakon tih provjerenih iskušnji postaje učitelj u novicijatu u Želimlju kod Ljubljane, te u Ljubljani studira teološki fakultet, te 29. lipnja, juna 1973. biva zaređen za svećenika, dakle prije 48 godina. U Ljubljani magistrira 1979. iz teologije s tezom osobni grijeh u današnjoj harmatologiji. Osobni grijeh današnje harmatologije. Od 1973. bio je nastavnik u malom Sjemništu u Želinju. To je srednja škola gdje se mladići spremaju da otkriju je li Bog zove i da onda stupe u teologiju. A 79. godine
postaje ravnatelj te salezijanske ustanove. Dvije godine je bio zamjenik provincijala u Sloveniji, salezijanski. Zatim 4 godine bio je ravnatelj internata za srednjoškolce u Celovcu, Klagenfurtu, Austriji. Godine 1988. izabran je prvi put za salezijanskog provincijala u Sloveniji i ponovno će biti izabran za provincijala 1994. do 2000. godine. Na svetkovinu navještenja gospodnjega 25. ožujka 2000. godine papa Ivan Pavao II. Imenovao ga je za koadjutora, nadbiskupa koadjutora u Beogradu, tadašnjim nadbiskupom monsignoru Francu Perku. Koadjutor je biskup koga papa imenuje pojedinom biskupu i kad njegova služba prestaje, koadjutor preuzima vodstvo biskupije. Tako je sadašnji monsignor Stanislav bio koadjutor koji će automatski preuzeti nakon monsignora Franca Perka voditi ovu nadbiskupiju. Zaređen je za biskupa 24. svibnja 2000. godine u crkvi Svete Marije Pomoćnice na Rakovniku u Ljubljani. Godinu dana kasnije, 31. ožujka 2001. preuzima vodstvo Beogradske nadbiskupije. Vidite, čuli smo u prvom čitanju 12 vrata, 12 plemena, kasnije će to postati slika 12 apostola na temeljima čijim je sagrađena crkva. I svaki biskup je nasljednik apostola. Tako je tada i naš monsignor Stanislav postao član apostolskog zbora, zbora svih biskupa u crkvi. Već je 16. travnja 2001. izabran za predsjednika konferencije tadašnje bivše Jugoslavije. Eto, počeo sam ovu propovjed da je život dar. Nije znao niti on, niti njegovi roditelji, što Bog planira s našim životom. Prevažno je biti otvoren Bogu. Posebno mi učimo svi od Marije kako je Gospa bila otvorena u vjeri, poslušna. Evo službenice Gospodnje. Zato je on uzeo divno geslo. Služiti Gospodinu s radošću. Evo me. Zato dolazi ovdje, preuzima vodstvo ove mjesne crkve, gdje je trebalo mnoge stvari upraviti i staviti na svoje mjesto. Posebno manjak je bio svećenika, kao i mali broj vjernika koji žive u jednoj dijaspori. Veliki je to izazov za život s drugima i drugačijima, kao manjina. U tom duhu traži posebno put dijaloga i ekumenizma. Bio je to hrabar čin, ali jedini put, jer dijalog nema alternative. A da se dijalog može voditi, treba naučiti poštivati drugoga i drugačijega, prihvaćati drugoga i drugačijega i tražiti put zajedničke suradnje, vrednovati ono što je u drugome dobro i znati ugraditi svoj dio za zajedničko dobro. U svu materijalnu obnovu važno je uspostaviti stabilnu strukturu pastoralnog djelovanja i naći put suradnje s mjesnim vlastima. To je tako uspješno radio i uspijevao kroz punih 20 godina ovdje u Beogradu. Ovo bogato iskustvo kao odgojitelj i voditelj salezijanske zajednice bilo mu je silno obogaćenje iz čega se nosio sa svim izazovima. Formiran je u salezijanskoj duhovnosti
ko uvijek zrači radošću, kako rekoh malo prije, zato je uslovo to geslo služiti Gospodinu s radošću, a na poseban način nositi pouzdanje u Boga, kao što je osnivač taj duh ostavio u ostavštinu amanet svojoj rednovičkoj zajednici Salezijanskoj. Ne mislim sve nabrajati što je se učinio kao svećenik, a onda kao nadbiskup. Sve je to u Božoj ruci napisano. Mi danas zajedno s njime zahvaljujemo Bogu za sve darove čime ga je obdario. Ujedno i njemu zahvaljujemo. Dragi monsignore Stanislave, od srca hvala za tvoje svjedočenje, za vjerno služenje crkvi i spasenje duša. Upravo kako Evanđelje kaže, gdje god dođete navijestite, kraljevstvo Bože je blizu. Valilo je u mnogim slučajima mnogo strpljivosti, poniznosti i hrabrog svjedočenja nade, kada po ljudsku nije bilo nade. Zato čestitam na toj spremnosti, na toj vjernosti, na toj ustrajnosti, na toj odanosti. I ovaj grad i ova država može se s tobom ponositi, jer si unosio svjetlu poruku u ozračju kad nije baš bilo svjetlo. Jedan dio znaju ljudi, ali još više je ostalo znano samo Bogu. Vjerujem da su mnoge stvari pošle u zaborav, jer živimo jedan užurbani ritam. Ipak se taoži u duši životna stvarnost koju valja predrati pred Gospodinom. Zato jesu jubileji da čovjek stane pred Božje svjetlo i prepozna Božje djelo u našem životnom hodu. Još važnije je da u našim stopama prepoznamo Kristov hod koji hodi ovom zemljom po nama, da mu zahvalimo na povjerenje koje nam daje da s nama čini svoja djela za spas duša. Zato kad s tobom zajedno, dragi brate u biskupstvu, zahvaljujem Bogu, od srca ti čestitam na toj otvorenosti da Bog po tebi čini evanđelska djela, da budeš graditelj i zajedništva i graditelj svjedočanstva, svjetle nade, pružajući ljudima zrak ljubavi kroz sve karitativne djelatnosti. I često puta znam svim našim dobročiniteljima reći: nemojte se umoriti dobro činiti. Draga generacija, monsignore Stanislave, i ja kažem i sebi i tebi, nemojmo se umoriti, neka se Bog proslavi po našem življenju, radu i služenju. Amen. Upravo smo čuli propovjed uzoritog kardinala Vinka Puljića prigodom proslave 75. godine rođenja monsignora Stanislava Hočevara i 20. obljetnicu biskupstva u Beogradu. Bog nas je milošću krštenja preporodio na novi život i sabrao u svoju crkvu, tijelo Kristovo, sveti grad i Božji obitelj, te ju uredio kao zajednicu u kojoj svatko prema svojoj službi doprinosi njezinu poslanju. Zahvalni za dar crkve, njezine pastire i sve vjernike,
uputimo Gospodinu naše molitve, radosno pjevajući. Crkvu Božju, da doprinosi izgradnji boljega društva, da istinom Evanđelja preobražava ovaj svijet i bude uvijek u službi jedinstva kršćana i cijelog ljudskog roda, molimo Gospodina. Za svetoga oca papu Franju, da crkvom predsjeda u ljubavi, da bude postojan u istini vjere i obdaren proročkim duhom u upravljanju Božjom obitelji, molimo Gospodina. Našu Beogradsku nadbiskupiju, da navještanjem Evanđelja, slavljenjem Kristovih otajstava i služenjem potrebitima ostvaruje svoje poslanje u duhu sinodalne obnove, te u ovom društvu bude znak jedinstva i mira, molimo Gospodina. Za nadbiskupa našega Stanislava, koji 20 godina ravna ovom nadbiskupijom, da ga Bog podari darovima svoga duha u upravljanju, poučavanju i posvećivanju naše crkve, da ga obdari radošću služenja i nagradi svakim blagoslovom, molimo Gospodina. Jedinstvo kršćana, da Bog upravlja naše korake na zajednički put vjere, da svijetu svjedočimo slogu i ljubav i da jednom u Kristu sjedinjeni zajedno slavimo otajstva spasenja, molimo Gospodina. Za sve koji su u potrebi, da ih Bog tješi u svakoj nevolji i učvršćuje u nadi, da na njima očituje svoju brigu za čovjeka, te nas sve učini osjetljivima za potrebe drugih, molimo Gospodina. Sve preminule, da im Bog otkrije svoje proslavljeno lice i primi ih u puninu zajedništva sa sobom i sa svima svetima, molimo Gospodina. Gospođice Marija Antonela Kanelić i Marija Tomić pročitali su molitvu vjernika. Bože, ti sve narode u crkvi sabireš u jedan novi narod. U njemu se jedinstvo poslanja očituje u raznovrsnim službama. Molimo te, usliši naše prošnje i primi nam zahvalno za dar služenja tebi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen.
Uz prikaz darova, ovo je trenutak kada i mi svoje nakane donosimo na oltar. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Bože, žrtvom križa ti svoju crkvu posvećuješ i čistiš. Podaj da se zajedno s Kristom svojom glavom tebi prinosi i tvoju volju prihvaća. Po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Gospodinu Bogu našemu.
vašemu. Istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagde zahvaljujemo o tebi, Gospodine sveti oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu na vašem Gospodinu. On pravi i vječni i svečenik, naredio je obred sve udilne žrtve, prvi se prinio tebi za spasenje svijeta i nama zapovjedio da to činimo njemu na spomen. Njegovo nažrtovano tijelo u pričasti i krijepi, a krv prolivena od svih grijeha čisti. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi, i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali
i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjera. Dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jednom. Pomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrše u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom ove mjesne crkve Stanislavom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se slugu svojih, svih pokojnih nadbiskupa ove nadbiskupije, svećenika, redovnika, redovnica i vjernika, koje si s ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina, postanu dionici i njegova uskrsnuća. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, sa svetim Josipom, sa svetim Stanislavom, s blaženim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vijekova. Sonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, Thank you.
izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mire Gospodni bio vas da s vama. Jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan, uniđeš potkrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Molitva za duhovnu pričest. Isuse moj, vjerujem da si prisutan u presvetom sakramentu. Ufam se u te, ljubim te nada sve. Iz ove ljubavi kajem se od srca za sve grijehe i obećajem da ću se čuvati svakoga grijeha. Moja duša čezne za tobom, ali ja te ne mogu sada primiti u presvetom sakramentu. Dođi barem duhovnim načinom u moje srce. Isuse moj, klanjam ti se kao da si u mom srcu stvarno svojim presvetim tijelom prisutan i sjedinjujem se s tobom. O, ne daj da se ikada od tebe rastavim. Tvoj sveti blagoslov sišao na mene i ostao vazda sa mnom. Amen. Thank you.
Dragi gledatelji, pratimo svetu misu u katedrali Uznesenja Blažene Djevice Marije u Beogradu, gdje je beogradski nadbiskup i metropolit monsignor Stanislav Hočevar zahvaljuje ovim euharistijskim slavljem za svoj 75. rođendan i 20 godina biskupskog djelovanja u Beogradu. Katolička crkva u Srbiji je dio opće katoličke crkve u punom zajedništvu s rimskom kurijom i papom. Prema popisu iz 2011. u Srbiji živi oko 360 tisuća katolika, što čini oko 5% stanovništva Srbije. Katolici uglavnom žive u općinama sjeverne Vojvodine. Prema posljednjem popisu također u Srbiji živi ukupno 58 tisuća deklariranih Hrvata te 17 tisuća Hrvata Bunjevaca, koji uglavnom žive u Vojvodini. Ovo je prigoda da se sa svom braćom katolicima u Srbiji i Vojvodini i duhovno povežemo zahvaljujući Laudato televiziji. Gospodine, nahranio si nas na svojoj svetoj gozbi, upravljaj svoju crkvu, da pod tvojim moćnim vodstvom poraste u slobodi i ustraje u savršenom bogoštovlju,
po Kristu Gospodinu našemu. Tebe, Boga, hvalimo. Sa Svetim Duhom. Blagoslovljen si, Gospodine, na svodu nebeskom. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama. Pomolimo se, Bože Oče svakog dobra, priznajemo da nam je od Tebe sve što imamo i što jesmo. Nauči nas zahvaljivati za Tvoju neizmjernu dobrotu i Tebe ljubiti svim srcem i svom snagom. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Za 75 godina života našega nadbiskupa i 20. obljetnicu njegove pastirske biskupske službe ovdje u Beogradu, čestitkama su se pridružili mnogi iz javnog, političkog i kulturnog života. A ovdje će sada svoju čestitku i zahvalu nadbiskupu uputiti monsignor Luciano Suriani, apostolski nuncij u Republici Srbiji, monsignor Ladislav Nemet, zrenjaninski biskup i predsjednik Međunarodne biskupske konferencije Svetog Čirila i Metoda, a u ime vjernika nadbiskupu će čestitku uputiti dr. Miloje Veljić, direktor Caritasa Beogradske nadbiskupije.
Draga Eminencio, draga Ekscelencio, braća u biskupstvu i svećeništvu posvećenog života, dragi vjernici svi, mogu utvrditi da je naše okupljanje ovdje ima samo jedno značenje, zahvaliti Bogu za mnogobrojne darove. To je smisao Euharistije koje smo zajedno proslavili. To je slava i zahvala. Da slavimo za slave biskupa Stanislava, za dar života, krštenja svećeništva i biskupstva. Današnji blagdan svetog Martina iz Tura je nešto što nije slučajno. Biskup Martin nije samo molio da bi zadobio milosti. On je nasljedovao što bi trebali i svi mi. On je rođen u Panoni, ne tako daleko odavdje, u današnjoj Mađarskoj. Utrošio je svoj život za Krista i crkvu. Prije svega, braneći jedinstvo i okupljajući. To su vrijedni darovi crkve. Velika je napast da podlegnemo nasrtajima đavla i egoizmu. Prigodom 25. obljetnice objave enciklike Ut unum sit svetog Ivana Pavla II, koja govori o ekumenskom zauzimanju i hodu prema jedinstvu, jedinstvu koje je Isus, za kojeg je molio Oca za nas, kako bi svijet povjerovao. Od onoga koliko poznajem monsignora Hočevara sve ove godine u Srbiji, mislim da mogu reći da se potrošio, razdao za zajednicu i za jedinstvo u crkvi i dijalog s pravoslavnim i drugim zajednicama. Biskup ima dar jedinstva kojemu omogućava da objedini pojedinačne zahtjeve i sve ono, one potrebe koje karakteriziraju sve obitelji, kako bi izgrađivao tijelo crkve, Kristovu obitelj. Znamo da s godinama koje se približavaju 75. slijedi i zahtjev odricanja od službe, što je učinio i monsignor Hočevar, međutim mislim da to neće biti tako brzo prihvaćeno s obzirom na njegovu mladenačku snagu kojom još uvijek djeluje. I ovom prigodom izražavam odluke Svete Stolice. Draga Ekscelencio, Papa Franjo je izrazio da ćete nastaviti i dalje biti nadbiskup i metropolit Beograda. Stoga,
Questo applauso mi dice ovaj pljesak mi govori da je papa dobro ispravno odlučio. Stoga, u ime Svetog Oca i svih prisutnih i moje osobno ime, čestitam vam i želim da budete budan i vrijedan pastir za svoj narod koji vam je povjeren. Siguran sam da vam Gospodin neće uskratiti svoju potporu i blažena Djevica Marija, kraljica apostola, da će biti uz vas u vašem hodu. Čestitam. Bile su to riječi monsignora Lučana Surijanija, apostolskog nuncija u Republici Srbiji, monsignoru Hočevaru. Draga ekscelencijo Stanislave, draga subraću episkopatu i sveštenstvu, draga Bogu posvećena braća i sestre, svi vernici. Verujem da mogu da istaknem da naš ponovni susret ovdje ima jedno posebno obeležje, a to je da zahvalimo Bogu na njegovim mnogobrojnim darovima. To je smisao Haristije koju smo proslavili zajedno, ona je pohvala i zahvala. Da proslavljamo sa nadbiskupom Stanislavom dar života, krštenja, dar sveštenstva i biskupstva. Današnji spomendan svetog Martina iz Tura je i sretna koincidencija, jer se biskupu Martinu ne upućuju samo molitve da bi se primilo milosti, već se on pre svega podražava, kao što trebamo da činimo sa svima svetima. Sveti Martin je rođen nedaleko odavde u Panoniji i današnjoj Mađarskoj. Život je proveo služeći Isusu Hristu i svojoj crkvi, pre svega promovišući zajedništvo i braneći jedinstvo, suštinske i dragocene osobine crkve, koje su ipak stalno u opasnosti zbog egoizma ljudi i napada đavolskih. Također ove godine je i 25. godišnjica od kako je objavljena enciklika Ut unum sint svetog Jovana Pavla II. Baš o ekumenskom zalaganju i hodu ka jedinstvu. Onom jedinstvu koje je Isus zatražio od Oca pre nego što će biti raspet za nas, kako bi svet poverovao. Od kako sam upoznao monsignora Hočevara ovih godina u Srbiji, mislim da mogu da kažem da se on zalagao i da nastavlja da radi na zajedništu i jedinstvu unutar crkve, kao i na dijalogu sa pravoslavnima i ostalim verskim zajednicama. Biskup posjeduje harizmu jedinstva koja mu omogućuje da usaglašava različite senzibilitete i potrebe onih koji sačinjavaju porodicu biskupije, pojedinaca i zajednica, a na izgradnju mističnog tela Hristovog koje je crkva. Znate da biskupi kada napune 75 godina života moraju da ponude Svetom Ocu odreknuće od službe. Pre nekoliko sedmica je također monsignor Hočevar to učinio. Nije tajna što će reći da je sutra njegov 75. rođendan. Iako i dalje posjeduje mladalački duh i izgled, možda zato što je salezijanac, zato koristim ovu značajnu priliku da vam saopštim papinu odluku. Drago ekscelencijo, želja pape Franciska je da vi nastavite sa biskupskom službom kao nadbiskup i metropolita Beogradski još 2 godine. Zato u ime Svetog Oca, svih prisutnih i u moje lično ime vam čestitam i želim da nastavite da budete brižni pastir i čuvar ovog dela Božjeg naroda koji je poveren vašem staranju. Siguran sam da vam neće nedostajati njegove podrške, a Presveta Marija, kraljica apostola, će vam biti saputnica. Najiskrenije čestitke. Bio je to prijevod govora monsignora Lučana Surijanija. Uzoriti Gospodine, dragi oče Stanislave, nadbiskupe, metropolito, ekscelencije reverendisima, dragi u Kristu, nadbiskupa Stanislava Hočevara upoznao sam početkom 2002. godine u Austriji, kada je u prostorijama Diplomatske akademije Beč u organizaciji zadužbine Pro Oriente govorio
o mogućnostima ekumenskog dijaloga na prostorima Srbije i pravoslavnog sveta. Gospodin nadbiskup me je pozitivno iznenadio svojim stavovima kada je objašnjavao pravo značenje pojma katoličanstvo i rekao da katolik podrazumeva da svaki čovjek, svaka institucija treba biti otvorena za celu ljudsku porodicu, svim ljudima i kulturama, bilo da se radi o pripadnicima i kulturi vlastitog naroda ili nekog drugog naroda. Od tog momenta pratio sam životni put i rad nadbiskupa Hočevara za jedinstvo Kristove crkve. Uvek na bratski, fin i odmeren način, sa dubokim znanjem, zalagao se i zalaže se za traženje pomirenja na ovim prostorima, ne samo u vidu neke plitke tolerancije, nego u smislu prihvaćanja evanđeoskih istina i tradicije jedne Kristove crkve iz prvog milenija. 20 godina biskupske službe nadbiskupa Hočevara mogli bismo slaviti i hvaliti, ali mislim da je svakako najvažnije iskreno potvrditi činjenicu da je on čovjek ekumenskog dijaloga u dobru i u zlu, uvek spreman ispružiti svoju ruku prijateljstva i bratstva drugima, a naročito članovima Sestrinske pravoslavne crkve. Na kraju, za njegov 75. rođendan, želim mu u moje lično ime i u ime svih članova naše biskupske konferencije dobro zdravlje, puno godina i Božji blagoslov na njegovom životnom putu. Ad multos annos. Bio je to pozdrav monsignora Ladislava Nemeta, biskupa Zrenjaninskog i predsjednika Međunarodne biskupske konferencije Svetog Čirila i Metoda. Svoj pozdrav uputit će doktore Miloje Veljić, direktor Caritasa Beogradske nadbiskupije. Dragi oče nadbiskupe, sa velikom radošću vas pozdravljam u ime vernika Beogradske nadbiskupije, kao i vaših saradnika iz Caritasa, iz organizacije na čijem ste čelu kao predsjednik već 20 godina. Kada ste pre mnogo godina od vašeg prethodnika, sada pokojnog nadbiskupa Franca Perka, preuzeli pastoral, biskupski štab, simbol vaše pastirske službe, moto koji ste izabrali da vas prati na vašem budućem putu je služite gospodinu veselju. I upravo ste tako, sa radošću, sa veseljem, sa jednim neizmjernim žarom nadahnjivali ljude oko vas da budu bolji i čine dobro. Svojim iskustvom i znanjem ste doprineli razvoju Caritasa, trećeg stuba crkve. Dali ste poticaj i podršku da ispunimo našu misiju, a to je da budemo u službi onih kojima je pomoć najviše potrebna. Danas je Caritas u Srbiji sinonim za delotvornu hrišćansku ljubav, sinonim za jednu snažnu, jaku, društveno odgovornu organizaciju, čije je glavni moto da služe onima koji su nevolji u potrebi. Za ovih 20 godina, koliko ste predsjednik, Caritas je u Srbiji pomogao na stotine institucija i organizacija, preko 550.000 porodica i pojedinaca iz raznih društveno ugroženih kategorija, migranata, izbjeglica, starih i bolesnih. Ali jačina Caritasa nije u brojkama, nije u broju zaposlenih, u broju projekata, u godišnjem budžetu, u broju onih koji pomaže. Ono što ste nam vi pokazali jeste da je jačina Caritasa u odnosu i pristupu prema svakoj osobi, poštujući dostojanstvo svake osobe. Međutim, to je ujedno i naša obaveza, svedočiti, pomagati, govoriti u ime onih koji trpe, u ime onih koji su u potrebi. Dragi oče nadbiskupe, na današnji jubilej želim da vam čestitam srećan 75. rođendan.
Čestitam vam na 20 godina predane i brižne pastirske službe. Kao jedan mali znak naše pažnje, našeg divljenja, za vašu očinsku blizinu, za vaše vodstvo, za vašu pastirsku službu i svesrdnu podršku u ime nas, primite kao poklon ikonu Svete Jelene, majke cara Konstantina, žene velikog duha i harizme, svetice čistinače i vi, veliki poštovalac. Dragi oče nadbiskupe, neka vam bude na mnogaja ljeta. Bio je to pozdrav direktora Caritasa Beogradske nadbiskupije doktora Miloje Veljića. Sada je došao red i na našeg svečara. Naš nadbiskup će uputiti nekoliko zahvalnih riječi, pa ga poslušajmo. Preuzvišeni, izvolite. Moj život je skan od samih iznenađenja, pa tako i danas. Eccellenza reverendissima, adesso non so come parlare. Grazie per la decisione. Vaša ekscelencijo, sad ne znam kako da razgovaram. Hvala za vaš pozdrav, za vaše čestitke. Ova odluka Svetog Oca iznenadila, bit će prilika da se njemu, njegovoj ekscelenciji gospodinu Nunciju, zahvalim i svima vama za dobrotu. Ali dozvolite da progovorim kratko, onako kako mi srce govori. Dođi, pokazat ću ti zaručnicu, ženu Jagančevu. Tako nekad anđeo prozbori apostolu, kojeg je Isus posebno volio, a slično tome i meni progovori anđeo u liku dobrog seoskog pastira, župnika Mirka Žerjava Salezijanca, koje me je tako s pašnjaka poveo k zaručnici ženi Jagančevoj, k zajednici crkve. Tako je među nama nastao neraskidivi savez i bez toga saveza s crkvom moje biće bi se pretvorilo u prah. Kod Don Boska najviše se divim upravo njegovoj ljubavi prema crkvi. Stavljam sam sada u ovom trenutku, visoko poštovana liturgijsko zajednica, dragi skupe, pred zadaću koju nisam kadar izvršiti. Pozdraviti sve vas, takako, zahvaliti svema vama ovdje nazočnima i tolikima koji zbog pandemije ne mogu biti s nama, ali upravo oni su oni koji su tkali moj život u utrobi majke crkve. I kako bih to mogao dakle učiniti? Nemoguće mi je dovoljno izreći svekoliku svoju zahvalu. Stoga molim svete nebeske duhove, vaše predobre anđele čuvare, kao najbolje komunikatore da to učine u moje ime. Naime, moje misli nezadrživo lete daleko natrag, u najranije djetinstvo, tamo na maleno ali predivno dolensko brdašce Stopno, gdje u živopisnom svetištu kraljuje Presveta Bogorodica. Tamo smo boravili čitavu noć na Veliku Gospu. Tamo, kod Bogorodice, sve je i započelo, a tu, u Bogorodičnoj katedrali u Beogradu, sve je postalo kristalno jasno. Posve je naime jasno da su sve ove godine samo karike u nizu u zlatnom lančiću neopisive Božje dobrote i ljubavi. Iako sam preljubazni kler Beogradske nadbiskupije,
na vrijeme zamolio da ne obilježavamo te moje takozvane jubilarne godine, njegova je ipak ustrajnost u toj nakani doprinijela da sad bolje sagledavam što je sve u mome životu učinila milost, što je satkala Djevica Marija. Evo, tako su me tako lijepo obukli u novo ruho. Znači, moram postati novi čovjek. Zato je ovo dan kada moram, dozvolite mi to vi, predragi izuzetni gosti, braćo u episkopatu, gospodine kardinale, svećenici te braćo i sestre u Kristu, glasno podići glas zahvale Bogu, Bogorodici Djevici i Djevici Zaručnici Crkvi. Po njoj, Djevici Mariji i njoj Djevici Crkvi, očitja je moja zahvala nebu i zemlji. Oče Jože, vem da si iskrvaveo za mene. Ko sam jaše nastajao v materinem telesu. Tvoja me je žrtev približila žrtveniku. O globočina Božja. Draga mati, bratje in sestra, vi ste za me en sam dih zastojnskosti. Slovenija, moja otačbina, danas je zatvorena. Crkvo i salezijanska karizmo, u njoj postali ste mi čvrsta ljestvica k oltaru. Stoga vama ide nikad dovoljno ispjevana zahvala. Sveti, sveti oče Ivane Pavle II, ti si 16.10.1978. godine u Želimlju prouzročio onaj moj utopijski skok, da bi me 25. marta 2000. postavio u stvarnost apostolske službe u ovome časnome gradu. Draga majko crkvo, pružala si mi 20 godina na raspolaganje i mogućnost da te volim. Vječnost će pokazati kakav je bio moj odgovor. A majka crkva mi daje i sve vas ovdje prisutne, kao i toliko odsutne, da vas poštujem, volim i da znam za koga živim. Ecelenza vostra reverendissima. Vaša ekscelencijo, apostolski nuncije, hvala što ste prisutni danas ovdje. Zahvaljujući čemu mogu osjetiti pruženu ruku podrške svetog oca Franje. Hvala vam. Generacijo 45. Hvala za vaš dolazak, neprestano zajedništvo, svedočenje, propovjed i svekolika nadahnuća. Braćo u episkopatu, osobito gospodine predsjedniče naše konferencije i ti novo imenovani subotički pastiru, kolika je samo milost apostolstva. Hvala svima vama na svjedočenju, pomoći, dubokim i zahtjevnim traženima. Čeznem u istinu, da budemo još jače proročki povezani i evanđelskom soli uvijek začinjeni. Dragi prezbiteri Beogradske nadbiskupije, hvala vam na strpljivosti i velikodušnosti. Dozvolite mi da vam danas kažem, radujte se što za svog zaručnika Isusa možete biti siromašni i uvijek razapeti na križu tolikih potreba i izazova, jer naše su boli spasonosne. Hvala svim ostalim prisutnim svećenicima, redovnicima, redovnicama, Bogu posvećenim osobama. Po vama je naša crkva radosna, obiteljska i nadom prožeta.
Vaša svetost i patrijarše Srpske pravoslavne crkve, željeli ste biti sami među nama. Ova moderna pandemija vas je sprečila, kao i tolike ostale vladike, kako su bili divni telefonski razgovori tokom jučerašnjeg dana. Slali ste svoju delegaciju. Znam da biste iz jasnih razloga već prije trebali biti imenovani, ali vama trebam uputiti posebno naglašan takt zahvale. U Beogradu smo naime, na tom predivnom, predragocijenom mostu istoka i zapada. Ovdje gdje sam se po Božjoj voli ponovno rodio, velika je čežnja i vapaj u mome srcu za stvarnim zagrljajem istoka i zapada. Hvala svima vama, nevidljivi po čitavoj Srbiji razasuti prijatelji, koje ste mi najdraži, jer se možemo u svim gradovima, na svim ulicama, gdje god se pojavim, pozdraviti. Svi mi govorite samo hrabro dalje. Naša povezanost dakle poznaje samo jednu reč, hrabro zajedno. Tako mi govore i braća iz reformiranih crkava, kao i naša braća iz jevrejske islamske zajednice, jer drugog puta doli puta dijaloga nema. Predragi, Božja promisao koja je sve tako vodila da ovaj najsvetiji čin zahvale slavimo 11. dana u 11. mjesecu u 11 časova, dakle na istorijski znakovit dan primirja, blaženo me je skršila preplavljenog divljenjem. Potvrdila je moj temeljni život vapaj za mirom, pomirenjem, jedinstvom. Da, Oče večnosti i Sine gospodaru istorije, beskrajna hvala što smijemo biti ponizne, nemoćne sluge Tvoga mira, pomirenja i jedinstva. Neka i danas na čitav Balkan siđe barem jedna nova zraka pomirenja i jedinstva. Zato svi vi koji ste u službi društvenih i državnih zajednica, ekscelencije ambasadori i predstavnici državnih i društvenih vlasti, osobito vi iz Uprave za suradnju s crkvom i vjerskim zajednicama i svi vi koji ovo naše društvo hranite mudrošću, spoznajom, služenjem, znanošću, komuniciranjem, velika vam hvala. Osobito vi koji ste u službi karitativne djelatnosti. Ovo je poruka današnjeg providnosnog dana, da je preobrazba nas samih, preobrazba naših zajednica i preobrazba naših državnih i društvenih zajednica moguća. Radujmo se dakle tolikoj sinergiji. Braćo i sestre, predragi vjernici Beogradske nadbiskupije, velika vam hvala i pružam svoj pastirski zagrljaj svima vama i svakome ponaosobo, jer ste me na tom putu uvijek pratili, podupirali, pretjecali i učvršćivali. Majka Božja vam bila svuda i svagdje pomoćnica. Svima vama, stanovnici grada Beograda, svima vama koji nas pratite preko radija televizije Srbije, koji nas pratite na TV Laudatu, svima vama na društvenim mrežama, u zajedništvu s nama iz katedralne crkve u Beogradu, koja je u procesu obnavljanja, hvala vam uz moje iskreno poštovanje i molitvenu blizinu.
probudimo dakle danas, 11.11. u svojim srcima mir, pomirenje i jedinstvo, te hrabro zaplivajmo u susret novim perspektivama nade koja dolazi od njega, njega koji nas je pozvao u život, njega koji nas poziva u neopisivu kreativnost vere. Svima hvala i ponizna molba da me pratite svojom molitvom. Velika hvala. Čuli smo nadahnuti govor i zahvalu monsignora Stanislava Hočevara, nadbiskupa i metropolite Beogradskog. Draga braćo i sestre, svima zahvaljujem na molitvenom zajedništvu. Bili vi ovdje u katedrali, pred malim ekranima, pred valovima Radija Marije Srbije. Hvala vam svima. Sve goste pozivam u dvoranu ispod katedrale, ulaze s prednje strane, na svečani ručak, a sve ostale vjernike, braćo i sestre, pozivam ovdje u dvorište da nam se priključite oko zajedničkog stola. Preuzvišeni, još jednom iskrene čestitke, mnoga je blaga ljeta, molimo vas za vaš blagoslov. Gospodin s vama, neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude. Neka pogled svoj Gospodin svrne na vas i mir vam podari. I zagovorom blaženih apostola Petra i Pavla blagoslovio vas sve mogući Bog Otac i Sin i Duh Sveti. Dragi gledatelji, upravo je završilo svetomisno slavlje održano u katedrali Uznesenja Blažene Djevice Marije u Beogradu, kojim je beogradski nadbiskup i metropolit monsignor Stanislav Hočevar Gospodinu zahvalio za svojih 75 godina života i 20 godina biskupskog djelovanja u Beogradu. Laudato televizija čestita još jednom monsignoru Stanislavu Hočevaru ovaj lijepi jubilej i sutrašnji rođendan, želeći mu još mnogo godina veselog i plodonosnog služenja Gospodinu. Dragi gledatelji, ostanite i dalje uz nadahnjujuće vjerske programe pripremljene upravo za vas na Laudato televiziji. Neka budu zauvijek hvaljeni Isus i Marija.